Interventna je policija u Zaboku pokazala i poučila kako izgleda radni dan jednog policajca, koliko su zanimljive razne njihove intervencije i kakve je sve sposobnosti potrebno posjedovati da biste postali policajcem. Mi smo u stvari htjeli na jednom mjestu prikupiti sve rodove policije, kako bismo se predstavili, kako bismo pokazali što radimo, kakvi sve rodova policije ima, kakvu opremu pri tome koristimo, kako izgledaju neke naše pokazne vježbe. I nakon toga će se još nadovezati naši kriminalistički tehničari i službe kriminalističke policije koji će evo prikazati kako se radi očevid kod provale u osobno vozilo. Ovaj dan otvorenih vrata je prvenstveno namijenjen mladima, ciljne skupini koje bi danas sutra mogli postati policajci. U sklopu školovanja za policajca u osnovnim je i srednjim školama na području Krapinsko-zagorske županije predstavljeno njihovo zanimanje i obrazovanje. Sve o tome moglo se doznati i na ovom danu otvorenih vrata Krapinsko-zagorske policijske uprave. Do 1.8. traje natječaj Ministarstva unutarnjih poslova za upis u treći razred srednje policijske škole. Oni upisuju 250 učenika i postoji takozvana prekvalifikacija, isto je u tijeku natječaj do 15.8. prima se 350 kandidata. Uvjeti su sljedeći. Za upis u srednju školu potrebno da djeca imaju završena prva dva razreda neke četverogodišnje škole. Moraju imati barem minimalno dobar uspjeh i uzorno vladanje. Naravno, moraju biti hrvatski državljani, ne smije biti članovi političkih stranaka i moraju biti dostojni za obavljanje političkog zvanja. To su uvjeti za upis i naravno moraju proći psihološko testiranje, liječnički pregled i taj poligon motoričkih sposobnosti. Na ovaj je zanimljiv posao svu mladež pozvao najbrži hrvatski policajac, kojemu je 31 godina. Nikola je ove godine pobjeđivao na trkama i prvenstvima unutarnjih poslova. Super usklađujem posao i sportske obaveze. Ja sam odmah nakon srednje škole se odlučio. Jednostavno, htio sam pomagati ljudima, neki zanimljiv, dinamičan posao obavljati. S druge se strane, nakon završene 4 školske godine, Juraj odlučio na prekvalifikaciju na Policijskoj akademiji. Otkrio nam je da je školovanje vrlo teško. Dan vam počinje ujutro u 6 sati sa trčanjem, tjelovježba, zatim podizanje zastave, pa je nastava, pa su opet popodnevne aktivnosti, sport i samoobrana, gađanje, pucanje, tako da uvijek je nešto novo i cijeli dan vam je ispunjen. Zatim još ima se i praksu preko vikenda, daju se dežurstva, znači ostale stvari i noćna dežurstva. Taj ritam treba izdržati budući da radi se cijeli dan, znači ujutro od 6 sati do na večer do 10, ali opet, velim, osiguran je posao, koga tko to voli i komu je to zanimljivo, da to bez problema uspije riješiti. Ponovimo da je natječaj Ministarstva unutarnjih poslova za upis u treći razred policijske škole Josip Jović otvoren do 1. kolovoza, a za prekvalifikacije do 15. kolovoza.